Poštovani gledatelji, vidjeli ste i sami, uvodna špica sve je rekla. Ponovno se družimo kroz ciklus emisija pod nazivom U korak s prirodom i drago mi je zbog vas i sebe, što ćemo zahvaljujući našem pokrovitelju i partneru HEP-u tematizirati sve što je bitno, aktualno i novo na području čuvanja okoliša, održivog razvoja i srodnih tema. Takva jedna na redu i nam je i danas. Naime, površine pod plodnom zemljom sve je manje u svijetu i sve je veći problem kako prehraniti prema zadnjem proračunu 7,5 milijardi ljudi. Osim toga, suša i globalne klimatske promjene uvjetuju stalnu prilagodbu kultura i obrade tala. Stoga je alternativni režim obrade tla kao i podloga bez zemlje do određene mjere dio agrarne budućnosti. Koje predlažemo vam da ostanete s nama nakon kratkog predaha, pa ćete saznati. Proizvodnja hrane na podlozi koja inače spada pod otpad zvuči kao dobra ideja, ali njezinu realizaciju pokušat će u narednom razdoblju pokrenuti osječki dvojac iz udruge Ospera. Najavljuju naime pokrenuti uzgoj gljiva na talogu od kave. Ovu tehniku doduše neki su već pokušali pokrenuti, ali im nije uspjelo. Zašto i što mogu po tom pitanju raditi drugačije i bolje, reći će nam naš današnji sugovornik, to je gospodin Domagoj Dumančić iz udruge Ospera. Dobro nam došli, Domagoje. Dobar dan, hvala na pozivu. Što imaju zajedničko ugostiteljstvo i poljoprivreda? Pa ugostiteljstvo i poljoprivreda s naše perspektive, to je prema kulturni način gledanja na stvari, shvatili smo u biti koliko puno otpada grana ugostiteljstva stvara, kafići recimo. Puno jako kave su u našoj regiji, raširen običaj ispijanja kave i puno se smeća otpada stvara svaki dan. Mi smo shvatili i razvijeli model načina koji možemo iskoristiti to smeće kako bismo uzgojili hranu. Tako smo odlučili se baviti uzgojem bukovača u urbanoj sredini, to jest uzgojem zdrave lokalne hrane u gradu. Gdje je ovaj koncept prvi puta u svijetu isproban, jer znam da ste se i vi educirali upravo na temeljima tih pionira pod navodnicima? Pa tako je. Prema našim nekim saznanjima u Engleskoj je započeo taj trend. A sad je već raširen po cijelom svijetu, postoje razvijeni modeli, tako smo i mi. Iako smo naučili od Engleza preko video edukacije kako sve napraviti, tehničke detalje, ipak smo ga malo prilagodili našoj sredini. Tako da, eto, sad na kraju imamo, osim uzgoja gljiva, još jedan proizvod koji je glistinac. Da, do kojeg ćemo tek doći kroz ovaj razgovor. Naime, treba reći, treba i znati da u talogu od kave postoje doista neke komponente koje potiču rast i prehranu budućeg micelija. Kako to talog od kave hrani buduću gljivu? Pa, mi kad popijemo kavu u kafiću, samo zapravo popijemo 0.2% biomase kave, zrna kave. Znači 99.8% kave se baci na smetlište. A kava kao kava, nešto zastoje iz zemlje, je prepuno biološke aktivnosti, znači bogato nutrijentima i raznim stvarima, tako da to čini izvrsnu podlogu za uzgoj hrane, to je gljiva, na samoj kavi. Da. Kako se nasađuje miceli? Znači, vi ste nama donijeli tu neke segmente koji čine vašu buduću proizvodnju. Vidimo pa, tu slamu kao pokrivalo, vjerojatno. Što ide prvo u toj osnovi? Pa tu su nam biti skoro svi sastojci koje trebamo za ovaj finalni proizvod ovdje na stolu, osim samog micelija. Njega je malo teže nabaviti, pa ga danas nemamo u studiju ovdje. Ali u biti kad skupimo talog od kave, njega miješamo sa ekološkom slamom i posipamo micelijem. To zatvaramo u vreće, nekih 3 tjedna taj micelij jede, tako reći, kavu, koristi kao gorivo i hranu. I nakon toga samo promjenom uvjeta se gljiva počinje rast. Micelij je gljiva u biti, samo u drugačijem obliku. Mi gljivu zovemo samo nešto što je iznad zemlje, da, što raste. A taj micelij, znači kao on pojede kad se nahrani dovoljno socijalno kave i slamom, samo promijenimo uvjete, probušimo rupe u vreći i čekamo da gljiva naraste još nekih 3 tjedna nakon toga. Niste slučajno donijeli sa sobom ovu vrstu gljiva. Koje dokazano najbolje uspijevaju na talogu od kave, a koje ne dolaze u obzir, ako se tako može reći? Pa bukovač, prema našim pokusima koje smo napravili i prema saznanjima drugih ljudi, bukovače su najpogodnije za uzgoj
na talogu kave najvišem pogodu je to. Imamo u planu još eksperimentirati s nekim drugim sortama kao što su šitake i još neke malo egzotičnije, ali o tom potom. Da. Ono što smo sada saznali, poštovani gledatelji, dakle, za proizvodnju gljiva bukovača na talogu od kave trebamo uglavnom jednu i osnovnu sirovinu, a to je talog od kave. Naši gosti iz udruge Ospera u tom su se smislu zadali priličan zadatak, a to je povezati se i animirati sa ugostiteljima, jer će oni biti njihovi glavni dostavljači te sirovine koja je zapravo otpada, u ovom slučaju više nije. Kako ćete Domagoje animirati osječke ugostitelje? Jeste li već išli među njih i kako reagiraju na ovu ideju? Pa u biti odaziv i reakcije su više nego pozitivne, jer na prvom mjestu mi ih rješavamo smeće, ne moramo ni više bacati smeće. Praktično. Tako je, da. Nama to postaje resurs. A drugom širimo tu zajednicu ljudi jer oni će isto dobivati dio naših proizvoda, gljiva recimo za uzrat, a i nekakav vid reklame jer pošto planiramo to sve skupljati i voziti na biciklima, mislimo isto naše partnere, to jest ugostitelje, onda oglašavati na taj način kao zaslugu nekako, za zahvalu. Da, ali ono što je u cijeloj ovoj priči isto važno, a manje je poznato zašto je tako, je da talog od kave mora biti razmjerno svjež. To ne može biti nešto što je stajalo tjedan dana. Ili... Tako je, tako je. Nakon već 24 sata se počinje na tom talogu, pogotovo jer u našem području pijemo dosta produženu kavu. Pa je samim tim više vlage u talog od kave, za razliku od Engleza ili nekih drugih nacija koji piju kratke kave ekspreso, pa je taj talog suh dosta. Onda on može možda malo više stajati. Ali ako ovaj naš duže stoji, pojavljaju se neke druge gljivice, gljive, koje su malo jače od bukovača, koje mi nasađujemo, tako da onda bukovače slabije rastu, budu deformirane i tako dalje. Tako da smo svaki dan u biciklu na pogonu kroz grad. Ugostitelji će vas viđati na dnevne baze. Tako je, tako je. S obzirom da u prirodi i u uzgoju, primjerice peradi, imamo onaj zanimljiv fenomen kada dobijemo kod kokoši nesilica koje su hranjene, ne znam, zelenilom naglašeno, dobijemo i jaje sa zelenkastom ljuskom. Dobijemo li u ovom slučaju gljivu sa okusom kave? Da, nažalost ne, to je bilo interesantno za probati, ali ne. Gljiva uzgojena na kavi nema nikakve veze, ni sa bojom, ni sa okusom. To ga samo koristi kao gorivo, tako reći, za svoj rast. Da. Ništa od okusa ne ostaje bolje. Ni od kofeina. Ništa ni od kofeina, tako. U ovom ćemo sada trenutku se nakratko pozdraviti od našeg studijskog dijela i napraviti jedan kratak predah zbog obveza prema našim partnerima. Onda ćemo se vratiti nazad Domagoju i našoj temi gljive na talogu od kave. Još od prvih elektrana, kroz više od stoljeća napretka, donosimo svjetlost i toplinu u vaše domove. HEP. Više od struje. Evo, nakon predaha, kako i rekao smo, nazad smo u studiju emisiju Korak s prirodom. U društvu smo našeg sugrađanina Domagoja Dumančića iz udruga Ospera, a najavljujemo njihov projekt sadnje i uzgoja gljiva na talogu od kave kojega će prikupljati od ugostitelja. Da biste, znači, došli do taloga od kave, trebate suradnju od ugostitelja, ali da biste uopće pokrenuli ovaj projekt, vi ste pokrenuli crowdfunding kampanju koja je važna za naše gledatelje i svi zainteresirane, pa je ovo prilika objasniti o čemu je riječ i na koji način svojim sudjelovanjem mogu doći do povrata značajno većeg od onog što su uložili. Tako je, da. Mi smo, biti mislimo da imamo jako vrijednu ideju koju treba realizirati, koja je na više razina kvalitetna, ali nažalost nemamo financijska sredstva da ju realiziramo sami. Pa smo pokrenuli kampanju koja traje još nekih mjesec i pol dana, crowdfunding kampanju, u kojoj želimo uključiti što više ljudi, što više partnerstava napraviti. Znači, podržavanje naše kampanje, ako nas neko odluči podržati, oni postaju naš partner i mi smo ih odlučili nagraditi sa 30% više naših proizvoda. Bile to kisele gljive, kiseljene, sušene, svježe bukovače, glistinac. Dobit će, znači, 30% više kao nekakav znak zahvalno što su nas podržali. Uh-huh. Tako da nakon tih dva mjeseca kad kampanja završi, mi te krećemo u opremanje prostora,
bicikala, sklepanje bicikala i svih drugih materijala koji su nam potrebni. Iako treba reći da niste ušli potpuno nespremni u ovu priču, ipak vi imate stanovitu podršku organizacija pa i gradskih tijela koji prate sve ovo kako bi potaknuli razvoj ove hvale vrijedne ekološke ideje. Znači, još jednom da pojednostavimo za sve one koji bi se potencijalno uključili u vašu crowdfunding kampanju, na primjer bila to ja ili kolegica Jasmina, damo 100 ili 1000 kuna da pomognemo postavljanje opreme. I za uzvrat, znači 130 kuna vrijednosti vaših proizvoda taj pojedinac dobiva. Tako je. Znači, jednom kad mi uspostavimo proizvodnju, birate iz naše asortimana proizvoda što želite kupiti. Gljive, ovakve, onake. Je to jednokratno onda povrat? Ne. Ako za ljude iz Osijeka smo osigurali bilo kojem vremenskom periodu, bilo koje učestalosti, mi ćemo vam te gljive isporučivati. Pošto smo lokalni, na biciklima smo to održivo onda. A za ove podrživače koji nisu iz Osijeka, tu ćemo vidjeti. Tu se možemo dogovoriti ovisno o učestalosti isporuke, količini gljiva, ali u principu da, jednom kada se vi podržite, mi vam uvećavamo vaš iznos za 30%. Tako da i to onda stalno stiže pomalo na kapaljku i kao što dividenda nakon što evo se... Vi biti otvarate nekakvu vrstu računa kod nas. Da. Vi platite kod nas novac, mi vam to pretvorimo u proizvod. Sad recimo imate 300 kg gljiva kod nas na računu i samo stvar dogovora koliko često i kada želite da vam te gljive isporučujemo. I to je to. Da, je li možemo ovo prilika reći gdje se ljudi mogu javiti sa svojim idejama ili uplatama? Pa sve je objašnjeno na stranici usereuse.me. A imate i na Facebook stranici usereuse sve detalje, kao i stranica udruge Ospera, možete provjeriti, a preko web stranice usereuse postoji kontakt forma preko koje se možete javiti, pa ćemo poslati podatke za plaćanje i tako dalje, nastaviti suradnju. Da. A onda tek u drugoj fazi slijede gljive, naravno, i njihova degustacija. A kako ne bi se mislili kako je sve ovo samo tako pokušaj jednog ostvarenja jednog projekta koji možda vama zvuči utopijski, ne, moći ćete se i osobno uvjeriti ako prošetate na lijevu obalu Drave i to do prostora katakombi, ako se ne varam, gdje će naime biti iznajmljen prostor za ovu priču. Kako je to za sad zamišljeno? Tako je. Već smo uzeli u najam prostor, ne s lijeve obale, nisu katakombe s lijeve obale, nego s desne. Tamo nas možete naći. To su prostori koji su bili derutni, služili su kao skladišta, mi smo ih odlučili na neki novi način dati im život, odahniti život u njih. Blizu kojeg objekta ili ustanove? Kod Visusovačke gimnazije, na Trgu Vatoslava Lisinskog. Odmah nam je sad lakše se orijentirati. Tamo nas možete naći. Sad je to oko onaj dio koji možemo napraviti bez tolike financijske podrške, samo sređivanje malo prostora, dok ne završi kampanja, kad planiramo baš prostor pogoniti za uzgoj gljiva. Da, a to je ujedno i primjer kako se stara gradnja stavlja u novu svrhu i funkciju. Tako je, jer više od pola tvrđe stoji propada u biti. Prostori su prazni, što se događa u njima, a ako ih neko koristi, koristi kao skladišta. Propada i dalje. Tako da mislim da ova ideja stvarno hvale vrijedna da bi dahnuli jedan novi život u prostore tvrđe. S obzirom da je cijela ova priča prilično nova, promaknulo nam je malo se podrobnije još osvrnuti na nus proizvode, uvjetno rečeno, od uzgoja gljiva na talogu od kave. Naime, nećete dobiti samo gljive, nego ovo što ste tu ilustrirali, to su znači glistinac. Tako je. To imamo to dolje na ovom. To nam je dolje u tegli, makar se sad i ne vidi, ali glistinac to je dakle visoko vrijedno. Humus u biti. Glice se ne vide jer se boje svjetla, bježa svjetla pa se uvuče u sredinu. Traži mrak. Da. A jednom kad, znači, to je visoko vrijedno biološko gnojivo. Pa gnojivo je malo gruba riječ zato jer nije, kad kažemo gnojivo, ljudi to obično povezuju sa, ne znam, staljnjakom ili nečim takvim. A ovo je prepuno biti života u ali sebi. Ali je isto vrlo jako i ne smije se biljka saditi samo u humus, nego se evo, s tim prihranje. 5% nekih se razmiješa sa ostatkom zemlje. Tako je, da. Inače toliko je jako da spali korijen. Tako je, tako. Ono što imamo još od... interesantna stvar, svijeće ste spomenuli. Da, je način na koji možemo isto iskoristiti alog od kave je proizvoditi uz dodatak voska svijeće. A sad dodatak nekih esencijalnih ulja koji imamo isto recept. Možemo proizvoditi svijeće koji su repelent za komarce, što smatramo posebno interesantnije za osjećane koji imaju
problema. Prošlo ljeto smo nas malo zaobišli po tim problemskim komarcima, ali ovo već postoje najave. Već, da. Tako da trebate ubrzati malo s tom proizvodnjom gljiva i da te svijeće stavite na tržište. I nisu male količine u tonama koje očekujete proizvesti na toj površini kod Isusovačke gimnazije. Pa to da, naš krajnji cilj je dosta optimističan. Sve zavisi o tome na koji način će ova kampanja završiti, koliko ćemo dobiti podršku sugrađana. Tako da mi smo skromno. Jer cijela ideja je u biti oko nekakvo low-tech napraviti da uzgoj gljiva, ništa pre tehnološki zahtjevno i skupo. Tako da, eto, mislimo krenuti malo po malo, a krajnji kapacitet u objekata kombe koji imamo je oko nekih 5 tona. Tako da s tim možemo biti dosta konkurentni, ali mislim da nas još neko vrijeme dijeli od tog punog kapaciteta. Da. Za ovu godinu šta mislite ostvariti do sredine ljeta ili? Pa upogoniti eto, proizvodnju gljiva, stati na noge i ostvariti neko barem lokalno partnerstvo za buduću suradnju na kojima možemo raditi onda. Što od ulagača, što od ugostitelja, što od medija koji će vas na ovaj način pratiti i podržavati. Domagoj, hvala vam lijepa. Molim vam, zadovoljstvo. Nadam se da ćete nam sljedeći put doći i reći kako gljive na talogu od kave rasu doista kao poslije kiše. I donijeti nešto još za degustaciju. Hvala vam još jednom, poštovani, i vama hvala što ste bili s nama u ovoj emisiji Korak s prirodom. Činimo sljedeći korak s prirodom za tjedan dana i pozivamo vas da to napravite tada također s nama. Doviđenja.